O prvoj procjeni BDP-a u drugom tromjesečju naš Mislav Bago razgovara s ministrom financija Zdravkom Marićem. Izvolite, gospodo. Hvala ministre, dobar dan. Dobar dan vama. Pohvalili ste se danas i naravno vlada se hvali da je rast BDP-a uvjetovan osobnom potrošnjom. No, mi smo taj film već imali prije zadnje gospodarske krize da osobna potrošnja je glavni generator rasta. Nije li to ipak i opasnost? Osobna potrošnja je, možemo reći tako, i povijesno uvijek bila glavni generator i pokretač gospodarskog rasta. Treba spomenuti da proteklim tromjesečima, a i u ovom je to također vidljivo, uz osobnu potrošnju generator su i investicije. Također isto izvoz roba i usluga, međutim obzirom na visoku, između ostalog ne samo turizam. Ja ću reći da u drugom tromjesečju mi imamo sada prema Zavodu za statistiku i brojkama u BDP-u rast turizma, odnosno rast izvoza roba i usluga. Međutim, kada samo uzmete rast roba, u drugom tromjesečju smo imali gotovo 7%, a rast noćenja turista gotovo 26%. Dobro, ali imamo osobnu potrošnju i turizam. Prije krize smo imali osobnu potrošnju državne i investicije. Govorim vam to zato što nama treba rast industrijska proizvodnja i izvoz. To je problem. Dobro. Dakle, mi imamo situaciju i činjenicu da ove godine industrija nastavlja rasti. Nešto niža stopa. Imali smo neku situaciju treći, četvrti mjesec, tu su se pojavili određeni upitnici, međutim mislim da i svibanj i lipanj su zapravo to demantirali i vratila se na jednu stabilnu putanju gospodarskog rasta. Efekt Agrokora, koliko procjenjujete da će to usporiti gospodarski rast ove godine? Mi smo rekli, to smo u smjernicama ekonomske i fiskalne politike, to su zadnje projekcije vlade, apostrofirali sve rizike koje vidimo iz perspektive Agrokora. One su utjecale na to da napravimo jednu promjenu u dekompoziciji pojedinih odrednica BDP-a, ali BDP ostaje na 3,2 za cijelu godinu. Vi ste sigurni da Agrokor i efekt Agrokora neće utjecati na gospodarski rast? Pa niko ne može u ništa biti u potpunosti siguran. Mi smo apostrofirali koji su to rizici samog procesa restrukturiranja i svega ovoga što se događa proteklih mjeseci i što je ispred nas. Međutim, uzevši u obzir ne samo činjenicu i situaciju s Agrokorom, nego sve ostale trendove kako u okruženju tako i doma, mi ostajemo pri našoj projekciji od preko 3,2. I na tragu toga samo bih rekao, dakle, i ova brojka danas koja je objavljena, ali i trendove koje vidimo u trećem tromjesečju daju nam za vjerovati da ćemo u trećem tromjesečju vidjeti konačno i stope rasta ponovno od preko 3%. Dobro, to ćemo vidjeti. No, osim vaše reforme koja je donijela do osobne potrošnje, mi ne vidimo ni jednu reformu. Odgođena je i porez na nekretnine kao jedna od velikih reformi. Hoćemo li mi uopće za vašeg mandata vidjeti tu reformu poreza i uvođenje poreza na nekretnine? Ja što se tiče porezne reforme moram reći da ne zaboravimo jednu stvar. Dakle, to je uvedeno, ali je govorimo uvedeno sada o drugim reformama. Porezne nekretnine je jedan sastavni dio porezne reforme. Kao što smo i najavili premijer i ja, dakle o tome ćemo još sad tijekom jesenskog razdoblja i za vrijeme zasjedanja Hrvatskog sabora napraviti jednu dodatnu konzultaciju, odnosno javnu prezentaciju. Koliko se odgađa to? U ovom trenutku ne bih uopće komentirao niti spekulacije, niti najave o tome. Dakle, ono kako smo najavili, napravit ćemo javnu prezentaciju, kao što smo rekli. Svu zainteresiranu javnost ćemo pozvati pred građane, pred naravno i medije, prezentirati. Ja ću vam dati nekoliko primjera. Ja sam nekoliko puta govorio o tome kako mi tri nameta objedinjamo u jedno. Spomenut ću problem, odnosno problematiku pravednosti poreznog sustava. To je sastavni dio porezne reforme koju smo također proklamirali. Danas imate situaciju, odite u centar Zagreba, odite negdje na obalu ili odite u neku općinu ili grad na kontinentu. Imate dvije nekretnine, jedna do druge, identične kvadrature. Jedna je možda izgrađena recimo u centru Zagreba pa možda i više od 40 godina, na moru možda i nešto mlađe, nebitno, a druga je recimo renovirana kompletno prije 5 godina. Da li je sa poreznog i bilo kojeg drugog aspekta pravedno i pošteno da plaćaju jednaki namet, zvao se on komunalna naknada ili se zvao on porez na nekretninu? Vi hoćete reći da građani, najveći dio građana koji žive u stanovima koji su stariji, ne bi zapravo tim poreznom bili uopće obuhvaćeni i plaćali bi isto što plaćaju sada? A zapravo bi najveću štetu ili kaznu podnijeli oni koji žive u novogradnji i u luksuznim stanovima i apartmanima. Kad govorite o šteti, odmah ću reći nešto. Dakle, mi govorimo ovdje o cjelovitoj i sveobuhvatnoj reformi, pa smo sve porezne oblike obuhvatili. Ali na tragu ovoga prvoga što ste spomenuli, mi smo upravo ciljali između dvije trećine i tri četvrtine stambenog fonda u Hrvatskoj je izgrađen između 71. i 87. godine. Upravo za to razdoblje mi smo predvidjeli takozvani koeficijent 1. Što znači, tim ljudima se ništa ne mijenja. Oni koji imaju nekretnine koje su starije od tog razdoblja će plaćati manje, bilo 10, odnosno 20%. Dok oni koji imaju nešto novije nekretnine sa nešto više sadržaja bi trebali plaćati više. Dobro, i zašto ako najveći dio građana zapravo ne bi bio pogođen, ovim ste politički kapitulirali pred nekim nevladinim udrugama, pred skupinama građana?
Ne bih koristio pojam kapitulacije, o tome ponavljam još jedan put. Mi smo prošli Hrvatski sabor, dva čitanja. U Hrvatskom saboru najvećim dijelom, ako se sjećate, bila je rasprava o PDV-u, ugostiteljstvu i nekim drugim elementima, ovo baš nismo previše raspravljali. Ja sam to vrlo jasno i otvoreno elaborirao. Ponovit ću još jedan put da ne bismo ostali samo na segmentu poreza nekretnine. U poreznoj reformi ova vlada je predložila porezno rasterećenje od preko 2 milijarde kuna. Efekti i na današnjoj brojci i osobne potrošnje investicija se praktički već vide. Proračun za sljedeću godinu, sutra vlada praktički, ako se ne varam, vi trebate zapravo krećete u potpisivanju ugovora sa sindikatima državnih službenika i namještenika, njima će biti veće plaće. Hoće li u sljedećoj godini biti veće plaće za učitelje, za doktore? Da li ste osigurali, imate li uopće novaca u proračunu? U smjernicama smo dosta toga apostrofirali. Naravno, hoće li za njih biti novaca i veće plaće? Mogu reći da hoće. Ove godine smo mi naravno sa sindikatima državnih službenika, vi znate, postigli sporazum na 3 puta povećanja osnovice za 2%. Sa sindikatima javnih nismo, iako su nuđeni isti, identični uvjeti, ali ne samo sa što se tiče rashoda za zaposlene, nego i neke druge rashodne stavke. Mi smo okvir proračuna sastavili. On je na tragu naše politike, a to je da se nastavi smanjivati proračunski deficit. Idemo prema proračunskom višku i moramo ovdje isto reći jednu stvar. U prvih 6 mjeseci ove godine, dakle, imamo ponovno povijesno najniži proračunski manjak, a kada ga konsolidirate sa lokalnom samoupravom, sa izvanproračunskim korisnicima po metodologiji ESE, mi smo u prvih 6 mjeseci ove godine čak u blagom suficitu. Dobro, kad ste u suficitu, znači taj novac višak koji recimo imate, da li bi prije dali za veće plaće učiteljima i profesorima ili za smanjivanje javnog duga? Dakle, između toga, to je uvijek ono pitanje u kojem trebate balansirati. Ja ću uvijek odgovorno reći, dakle, što se tiče viška prihoda koje god ostvarimo, ja ga uvijek gledam za smanjivanje deficita i duga i porezno rasterećenje, jer će se ono opet generirati i vratiti u proračun. Znači, sigurno, ništa za veće plaće. Čekajte, sigurno da moramo voditi računa i o našim zaposlenicima, bilo u državnoj upravi, bilo o našim učiteljima, liječnicima. I ove godine, ako se sjećate, na početku godine smo vrlo jasno rekli da imamo 720 miliona na raspolaganju koje smo sjeli pred sindikate i predložili model. Državni službenici su prihvatili, javni nisu, ali bila naša vrlo jasna proaktivna namjera da sigurno nakon nekoliko godina kada njihove plaće nisu bile korigirane, ova vlada učini iskorak. I koliko im iskorak nudite do godine onda učiteljima i doktorima? Pa ono što smo ispregovarali sa državnim službenicima, mi ćemo sa javnima ponovno sjesti za stol, jer ispred nas su sada dosta, možemo reći tako, aktivni, dinamični razgovori i pregovori o kolektivnom ugovoru. Kolektivni ugovor ističu i odnosno istekli su, imali, produženo smo primjeni, imamo dosta razgovor, tema za razgovor. Kada ste došli u kampanji, ste najavljivali da ćete u drugoj godini smanjiti, ako se proračun vama dobro puni, a puni vam se, kako sami kažete, da ćete u drugoj godini mandata smanjiti jednu stopu PDV-a, a u trećoj godini smanjiti za PDV za 2% poena. Da li je i to u planu? To i dalje stoji. Ponavljam još jedan put, upravo to činimo. Racionalno, efikasno, transparentno korištenje proračunskih sredstava sa višak prihoda u smanjivanje deficita i duga i s druge strane u porezno rasterećenje. Kada bi onda moglo biti prvo smanjivanje PDV-a? Čim okolnosti tome dozvole, naravno. Mi imamo godinu i pol jako dobrih fiskalnih rezultata, kao i gospodarskih rezultata. Na tom planu i na tom polju planiramo nastaviti. I naravno, kada budemo čvrsti i sigurni da smo ostvarili i zacitali te planove, možemo krenuti u sljedeću fazu poreznog rasterećenja. Ja sam svakako rekao... Znači, prije 2019. nije realno. Ja bih rekao, nevezano samo na PDV. PDV je možda najonako upečatljiviji i sigurno i je, piše u gospodarskom programu i HDZ-a i vlade, ali ja ne bih samo apostrofirao PDV. Ja ponavljam još jedan put, vidite što smo učinili u poreznoj reformi, porezno rasterećenje od preko 2 milijarde kuna, a vidite i rezultate. Osobne potrošnje, investicije, punjenja proračuna. Dakle, to su pozitivni efekti poreznog rasterećenja. Samo ako se ovako nastavi punjenje proračuna, da li je realno 2019. da smanjite barem za 1% poen PDV? Do kraja mandata svakako ćemo o tome voditi računa. 1% poen ili 2? Rekli smo 1, a onda prema kraju mandata i potencijalno 2, ali znamo svi dobro koliko to košta, tako da ćemo ovisno o svim okolnostima i mogućnostima voditi računa o tome. Međutim, ponavljam još jedan put, PDV nam je važan, ali nam isto tako važno izravno oporezivanje. Dobro, ministre Marić, hvala vam puno. Hvala vam na pozivu. Bio ministar Marić i o procjenama za sljedeću godinu i kako će nam izgledati proračun u Dnevniku Nove TV. Hvala ministru i tebi, Mislave.